Ovo je osmi ugovor nakon što smo dobili novi zakon o akcizama, nakon što smo dobili izmjene i dopune prostornog plana sa specijalnim obilježjima za koridor 5C. Autoceste su znači u posljednje dvije godine evo uspjele da potpišu 8 ugovora, što predstavlja 45 km izgradnje, novih 45 km na koridoru. Ova dionica je bitna zato što spaja tunel koji je već u izgradnji. Dionica Tarčin, tunel Ivan, to je dionica duga 4,9 km na kojoj ima 1 milijun kubika iskopati zemlje i 1 milijun kubika izraditi nasipa. Dva su velika objekta, Raštelica, vijadukt Raštelica 1 i vijadukt Raštelica 2. Jedan je 518 metara, drugi je 620 metara i oni su praktično na kritičnom putu za ovaj vrlo kratak rok. Za njih treba najmanje 16-17 mjeseci da se izgrade i da sve ide kako treba po planu, kako je predviđeno. Tu imamo 4 potputnjaka još. Imamo jedno odmorište i naravno imaju sanacija i izrada lokalne infrastrukture. Kao što je rekao direktor Terzić, da su te akcize i prostorni plan bili okidač svih ovih potpisivanja ugovora, tako da neće se stati na ovom osmom, već će biti još niz ugovora kako i u ovoj godini, tako početkom i iduće godine i s time bi se otprilike i zaokružio koridor sa dodjelom svih ugovora koje se trenutno dionica na koje se vežu uz sami koridor.